Program filma u bolnici i programi udruge Djeca susreću umjetnost koja se inače bavi temom filmske pismenosti za djece i mlade kroz svoj program Sedmi kontinent. Program Film u bolnici se provodi od 2014. godine u suradnji sa programom Škola u bolnici i početak je bio sa isključivo zagrebačkim bolnicama. Danas taj program se provodi u više od 20 hrvatskih bolnica diljem Hrvatske. Projekt Film u bolnici ima za cilj na neki način barem pokušati olakšati bolničke dane djeci i mladima. Mijenjali smo naš program iz godine u godinu. Danas on sastoji od niza različitih aktivnosti. One koje su najuspješnije su one koje se događaju na samim bolničkim odjelima, kada naš cijeli tim dolazi na bolničke odjele sa projektorima, sa platnom, sa sjajnim filmovima koji se nalaze na našoj platformi, ali i sa gostima. Aktivnosti uživo uključuju različite radionice, od radionica recimo snimanja i montaže, i jedna i druga, na primjer, završavaju konkretnim radom i to im ostaje za neku stanovitu uspomenu. U komunikaciji i suradnji sa filmom u bolnici mislim da je to jako korisno za djecu, za njihov psihosocijalni razvoj. Vidim da djeca jako pozitivno na to reagiraju, pogotovo kada se filmovi gledaju u nekakvoj skupini. Projektom izrađena platforma filmubolnici.org dostupna je svima onima koji imaju taj mali kod kojim se lako može pristupiti cijeloj bazi filmova. Znači jednostavna je registracija mailom i nakon toga unosom jedinstvenog koda. Taj kod omogućava pristup platformi naredna 3 mjeseca od registracije i ono što je možda važno reći da su svi filmovi u potpunosti i zauvijek će ostati besplatni. Naši filmovi dolaze sa pripremljenim metodičkim materijalima za rad u okviru nastavnog sata. Tema dostupnosti kulturnog sadržaja, u našem slučaju filmskog sadržaja, onima koji su u ranjivim situacijama, kao što su djeca i mladi tijekom hospitalizacije, jedna od ključnih tema Europske unije. I dio je jednog europskog financiranja medija pod programa Kreativna Europa. To financiranje je omogućilo ovakav program i njegovu prisutnost i dostupnost koja je besplatna u 6 zemalja Europske unije. Zaista, temeljni cilj projekta, ajmo reći, je donošenje filmske magije gdje god je to moguće, na koji god način je to moguće, bilo online, bilo uživo, bilo putem platforme, ali mi vjerujemo da film može pomoći u procesu liječenja i vjerujemo da je film taj koji nas može povezati.